Topli pozdrav svima. Govorit ću o davanju. Davanju i primanju. Koliko je to povezano i koliko je bitno postići ravnotežu između davanja i primanja, to sam već govorila u jednom videu. Zove se davanje i primanje. A u ovom videu ću govoriti o tome da svi imamo nešto za dati. Koliko god to bilo malo, koliko god to bilo sitno, nevažno, koliko god vi mislili da možda nemate što dati, ali vjerujte mi, imate. Imate. Svatko od nas ima. I što je najvažnije, na taj način se mijenja osjećaj iznutra, osjećaj obilja. Jer kad vi nešto dajete, podrazumijeva se da to nešto imate, zar ne? I na taj način ste promijenili i energetsku informaciju u svom polju. Promijenili ste svoju misao, promijenili ste uvjerenje. A znamo svi da je to ono što kreira naše okolnosti u životu. Da je bitno kakav je taj naš unutarnji osjećaj, odnosno kakva je energija u našem energetskom polju i kakve su informacije energetske koje zračimo i odašiljemo u svoju okolinu. I to ne možemo lažirati. To ne možemo, ono što se kaže, imati fige u džepu, sad ću ja govoriti, ja sam ljubav, ja imam ljubav, a u stvari to ne osjećam. Ili ja imam obilje, svaki dan mi dolazi sve više novaca i tako te one slične afirmacije. Ali ako to ne osjećaš i ako to nije tvoja dominantna i emocija u tvojom energetskom polju, ako to nisu tvoje energetske informacije, džabe ti sve. Ti možeš ponavljati 300 puta dnevno takve izjave i takve afirmacije, džabe. To ništa neće postići. A kako možete promijeniti svoj unutarnji osjećaj što se tiče obilja, što se tiče nečega što mislite da nemate, a želite? To je upravo na ovaj način. Dajte, davajte to što želite. To što vam u stvari nedostaje, odnosno što mislite da vam nedostaje, dajte makar u najmanjoj količini, makar, ne znam, osobama u svojoj najbližoj okolini. I na taj način ćete se osjećati da ste puni i prepuni toga. Naprimjer, ako želite ljubav i smatrate da vam nedostaje ljubav u životu, da vam nedostaje ljubav bilo od partnera, bilo od dragih, bliskih osoba, bilo od prijatelja, davajte, počnite ono sa nečim najmanjim, najsitnijim. Osmijehnite se nekome u dućanu, nekome na ulici, učinite neki gest ljubaznosti koji pokazuje da volite, poštujete tu osobu ili volite svog kućnog ljubimca ili životinju koja nije vaša, koju vidite na ulici, ili malu djecu, ako nemate svoju, nije bitno, djecu koju vidite na ulici, u parku, uputite svu ljubav iz srca. I nekako prirodno će vam se otvoriti srce i ljubav će poteći. Nekako mislim da je prirodno kad vidimo malu djecu ili male životinje ili tako nešto malo, sićušno, slatko. Nekako nam se otvori srce i prirodno krene ljubav, zar ne? I onda baš ono, dajte ljubav iz srca. Baš ono, osjetite da volite to nešto, bilo osobu, bilo životinju, bilo možda volite cvijeće, imate cvijeće doma. Dajte svu svoju ljubav tom cvijeću, sa ljubavlju ga njegujte, zaljevajte i vidjet ćete kako će vam uzvratiti ljubav, kako će sve više, sve bujnije rast. I onda ono,
budite zahvalni. A, onda vidite kako to što vi dajete, kako vam se vraća. I kad se osmijehnete nekome na ulici, on će vama uzvratiti osmijeh. Kad malo dijete, ono, pogladite po kosi ili mu samo uputite pogled pun ljubavi, podrške. Zagrlit možete nekoga i energetski, i ovako, mentalno, mislima, energetski, namjerom. I kad tako priđete nekome, kad tako nekoga pogledate, uzvratit će vam. I na taj način, vidite, kad dajete ljubav, vi ćete sve više dobivati nazad ljubav i vi ćete se, a što je najvažnije, u tom trenutku dok vi dajete ljubav, vi ćete se osjećati da imate ljubav, jer ne bi mogli inače davati da nemate već u sebi. Odnosno, to implicira, ono, dajete ljubav i to implicira da vi već imate toliko mnogo ljubavi u sebi, ali to je zaista istina. Iako možda u ovom trenutku ne osjećate i to vam je strano, ali vjerujte mi, u vama je izvor ljubavi. Kako znam? Jer stvoreni smo od izvora, a izvor je, šta je izvor? Šta je božanski izvor? Pa ne može biti nego ljubav, i to bezuvjetna ljubav, božanska ljubav. Jer se to može uopće riječima opisati koliko je ogromna, beskrajna, bezgranična ta božanska ljubav. Ne možete to ni opisati, ne možete to ni osjetiti koliko je to veliko, ne možete to ni percipirati. A mi smo stvoreni na sliku i priliku svog oca, božanskog izvora. Znači, i u nama je taj izvor božanske ljubavi. Odnosno, u svakom trenutku možemo se povezati sa tim izvorom božanske ljubavi. Prema tome, niko ne može reći da nema ljubavi. Ima. Može se povezati, može osjetiti, može dobiti, može davati drugima. I onda će se osjetiti još više pun ljubavi, još više da ima što davati. I onda što je najljepše od svega, što više dajete, to više primate za uzvrat. To je prirodni zakon u svemiru, zakon davanja i primanja. Isto tako, šta bih mogla nabrojati? Ako želite slobodu i smatrate da nemate slobodu, dajte slobodu sebi. Nemojte kontrolirati svoj život. Dajte sebi barem jedan dan, evo danas ti dajem potpunu slobodu, ništa ti neću kontrolirati, govoriti, nego baš ono, živi onako kako osjetiš iznutra. Evo, radi ono što ti dođe iznutra, neću te gušiti, neću te kontrolirati. Ili sat vremena dajte to sebi, ili svom djetetu. Ili svom djetetu dajte slobodu, pokažite da ga poštujete, da ga cijenite. Nemojte ga gušiti, nemojte ga kontrolirati, nego dajte mu slobodu. Da ima svoje izbore, da ima svoje želje, svoje potrebe, svoje planove, svoje ciljeve koje se možda ne podudaraju s vašima, ali pustite da ima svoje, makar i pogriješilo. Pustite da ima svoje izbore, makar i pogriješilo na tom putu da dođe do nečega. Prijateljima, partneru dajte slobodu, dajte mu vrijeme za sebe. Vrijeme da ima svoj mir, da ima vrijeme za sebe, da ode tamo negdje gdje mu je drago ili gdje joj je drago, sa prijateljima, prijateljicama, da se malo odvojite. I onda ćete dobivati još više slobode i onda ćete osjećati još više slobode u svom životu. Nemate novac, odnosno mislite da nemate novac trenutno. Dajte makar to nešto najsitnije što imate. Ne znam, prosjaku nekoliko kuna nekoj samohranoj majci sa malom djecom za koju znate da nema, a u vašoj je blizini, u vašem susjedstvu, dajte joj, kupite joj nešto. Kruh, voće, ne znam, poklonite svoj višak, odjeće koju imate, igračke, ne znam, ono nešto što vam je višak u kući, ili kupite nešto. Ili dajte makar nešto, ono najsitnije, ali što je najvažnije, osjećat ćete se pri tome da imate. Jer kad dajete, osjećate se da imate toga u izobilju. I na taj način ulazite u izobilje. Na taj način ulazite u osjećaj, pa ja imam što dat. Em ćete se osjećati bolje, em ćete se osjećati baš onako bogato, ispunjeno, zadovoljno. Jer kad dajemo drugima, pa makar nešto malo, sitno, sitni znak pažnje, ljubavi, ljubaznosti,
poklončić, ali više kao ono znak pažnje, osjećamo se predivno, zar ne? Osjećamo se ispunjeno, bogato i ono, i osjećamo se da imamo. I onda nekako stvarno nam prirodno u životu dolazi, stvarno nije bez veze ta rečenica, što više imate, što više dajete, to više imate. Što više dajete, to više primate. Zaista je taj zakon primanja i davanja i nešto prirodno i nešto fenomenalno. Eto, ili možete ono što je vama lako, ono što s lakoćom radite, davajte to svojoj društvenoj zajednici, ljudima. Objavu na Facebooku, na internetu, podijelite, napišite, snimite video. Evo, to je meni najlakše, ja radim na taj način. Kad mi dođe inspiracija, ja snimim video kao sad. Kad mi dođe inspiracija da nešto napišem, ja napišem na Facebooku u svojoj grupi Čarobni put duše. To je način na koji ja služim, na koji ja dajem široj društvenoj zajednici, ljudima, svijetu u kojem živimo. Dakle, dajte ono nešto što vam je lako napraviti, dati, djelovati, učiniti. Dajte ono što imate. Dajte ono što vam je, ono što osjećate da imate, da se prelijeva. I onda ćete još više dobivati, i onda će se još više prelijevati. Eto. Eto, jedan kratak video, ali stvarno fenomenalan način kako možemo krenuti od sebe, da ovaj svijet postane bolje mjesto i da počnemo živjeti zaista to davanje i primanje, jer to je, ulazimo u doba vodenjaka i to je karakteristično baš za vodenjaka, ne samo sloboda, nego i davanje svojoj široj društvenoj zajednici, davanje svijetu, altruizam, humanost, davanje onog nečeg najboljeg od sebe. Jer na taj način zaista činimo ovaj svijet boljim mjestom, na taj način doprinosimo ovoj kolektivnoj promjeni, kolektivnom buđenju, da zaista živimo raj na zemlji. Eto, sve vas pozdravljam i grlim i vidimo se neki drugi put. Bog!